Dobro jutro, drugi dio crkve, dobro jutro, sestre i braćo, dobrodošli. Ajde jedno pitanje na početku. Imate li vremena? Imate li vremena? Pa imate, vi ste došli tu. Bogu hvala da ste došli ovoga jutra tu. Mnogo ljudi kažu da nemaju vremena. Mnogo ljudi danas kaže, nemam vremena. Ali Bog je svakome darovao 24 sata u svakome danu, zar ne? Naravno, postoji onaj dio dnevnih obaveza, postoji noćni odmor, ali postoji ono vrijeme kada mi sami odlučujemo kako ćemo ga provesti. I sigurno je da nitko ne može rastegnuti vrijeme, zar ne? Recimo, koliko bi vama bilo dovoljno da možete odlučivati koliko bi dan da traje za vas? Tko je za 26 sati? Tko je za 30 sati? 30 sati, bi to bilo dovoljno da sve stignete? Šalimo se malo, naravno. Ali svjesni smo činjenice da nitko ne može rastegnuti, niko ne može produžiti vrijeme. Ali nešto mi možemo. Znate kaj mi možemo? Možemo paziti kako ga koristimo. Možemo paziti kako ga koristimo. I problem vremena je postao jedan od najvećih problema današnjih suvremenog čovjeka. Pa tako i u kršćanskom svijetu. I nevjerojatno je, unatoč tom silnom tehnološkom napretku posljednjih 30 godina, što sve današnje generacije imaju, a što prijašnje nisu imale. Koliki skok u tehnološkom napretku. Ali interesantno je, čovjek danas kaže, ja nemam vremena. Ja nemam vremena. I najčešće kada sretnem ljude na ulici, pitam ih kako su. I sve je to nekako na brzinu. Ono kaže, ok, dobro sam, ali čuj, žurim. U strci sam, nemam vremena. U strci sam. Zanimljivo. Za sve postoji vrijeme. Za sve postoji vrijeme. Ali vjerojatno, možda nekim ljudima ne bi niti 30 sati dnevno bilo dovoljno kada bi to mogli mi promijeniti. U svim područjima života osjeća se ta pretjerana užurbanost, napetost, nezadrživi tempo koji je zagospodario aktivnošću čovjeka. Svi žele postići svoj cilj. Svi urišaju, postići to odmah, postići sve, postići to u ovome trenutku. Sve odmah, sve sada. Mi živimo u instant vremenu. Mi smo instant generacija. Juha iz vrećice za 5 minuta koja je gotova je bolja, pod navodnicima, od one domaće juhe koja se satima krčka, onako, barem 2 sata, koliko sam čuo od moje mame. Zar ne? Juha iz vrećice je super. Kako danas izgleda svijet u kojem mi živimo? Suvremeni čovjek sve unaprijed planira. Ljudski planovi postaju sve više glavna preokupacija čovjeka. I znate, to ide toliko daleko da čovjek koji danas nema svoj plan za nekoliko godina, čovjek se osjeća beznačajno. Ti nemaš plan za sljedećih 5 let. I onda sjetih se onog pjesnika, srpskog pjesnika koji je zapisao, kaže, mnogo hteo, mnogo započeo, čas umrli, njega je omeo. Koliko planova, koliko svega se krene i odjednom kraj. Ajmo se vratiti na kršćanski svijet. I tu traje nemilosrdna borba sa vremenom. Vlastite vizije, naši dugoročni planovi, nasuprot onoga kaj Bog želi za nas. A mudri Salomon je napisao u Izrekama, 21. poglavlju, kaže on ovako, ne hvali se sutrašnjim danom jer ne znaš što će dan donijeti. Ne hvali se sutrašnjim danom. Što će danas biti? A Jakov u svojoj poslanici tamo 4. poglavlju on kaže ovako, slušajte sad vi koji govorite danas ili sutra počit ćemo u ovaj ili onaj grad, sjedit ćemo onda
godinu i trgovat ćemo i dobivat ćemo. Vi koji ne znate što će biti sutra. Jer što je vaš život? On je kao para koja se začas pokaže, a potom nestane. Umjesto da kažete, ako Gospodin bude htio i ako živi budemo, učinit ćemo ovo ili ono. To je čovjek. S druge strane, Bog, gospodar vječnosti, on nije ograničen niti vremenom, niti prostorom. I Petar to spominje u 2. Petrovoj 3. poglavlju 8. retku. On kaže ovako, jedno vam ljubljeni ne smije biti nepoznato da je u očima gospodnjim jedan dan kao 1000 godina, a 1000 godina kao jedan dan. I onda postoji ona jedna priča, kaže da je čovjek razgovarao s Bogom i pitao ga, Bože, koliko je za tebe dugo 1000 godina? I Bog mu reče, veli, jedna sekunda. Dobro, a kaže, a koliko je za tebe milijun kuna? A Bog reče, veli, jedna lipa. Kaže, dobro, onda daj mi, Bože, tu jednu lipu. A Bog odgovara, veli, može, pričekaj jednu sekundu. Pričekaj jednu sekundu. Bog nije ograničen vremenom, ali ti i ja, dragi sestro, dragi brate, ti i ja imamo određeno, ti i ja imamo ograničeno vrijeme na raspolaganju i zato nas Gospod upozorava u svojoj riječi. Jer vrijeme pripada Bogu. Jednog dana ti i ja morat ćemo dati račun za naše vrijeme. Kako smo ga koristili, kako smo ga provodili. I o tome ja danas želim nešto reći, a tekst se nalazi u poslanici Efežanima 5. poglavlje 15 do 17. Kaže ovako riječ. Dakle, dobro pazite kako živite. Ne kao ludi, nego kao mudri, iskupljujući vrijeme jer su dani zli. Zbog toga ne budite bezumni, nego razabirite što je volja Gospodnja. Pavao kaže crkvi u Efezu i vjerojatno i drugim mjestima gdje su se vjernici tada okupljali. Pavao kaže dobro pazite kako živite. Jedan prijevod kaže razmotrite dakle pomno. Riječ živjeti je jedna od ključnih riječi ove poslanice i spomenuta je 7 puta, a odnosi se na svaki segment, na svaki dio tvojega života. Kako živiš je najvažnije praktično pitanje u tvom životu. I Marin često spominje, kaže, nije svejedno kako živiš. A nije svejedno kako živiš. Nije svejedno gdje ti je srce. Nije svejedno što te pokreće. I zato ovoga jutra stani, razmisli, uspori svoje aktivnosti, razmotri svoj život, upitaj se, gdje sam, kako živim, što su mi prioriteti, gdje je u tome, koliko je u tome prisutan Bog. Pavao opominje Efežane, kaže, dobro pazite kako živite, ali ta poruka, ta opomena je za nas danas, za našu crkvu, crkvu Emanuel i za one koji će gledati. Pazite kako živite, kako živite. I sad si mislite, ok, pa to je tako jednostavno reći. Pa je. Pa objasnit ću i zašto. Jesi li svjestan koliki je blagoslov imati zajednicu? Koliki je blagoslov imati zajednicu, tu duhovnu obitelj? Tvoju kućnu grupu, sestre i braću, koju ti mogu skrenuti pozornost na stvari koje ne činiš ispravno. Ili je to ono, joj, moram ići u crkvu, joj, kud baš opet. To je blagoslov. To je blagoslov. Bog je ustanovio svoju obitelj zbog toga da se međusobno hrabrimo, da se opominjemo, da se tješimo kad je to potrebno. A često je potrebno. To je naša uloga i zbog toga se nazivamo braća i sestre. Pa mi to i jesmo. Zbog toga je dužnost da jedni drugima napominjemo stvari koje nisu u redu u našim životima. Isus je rekao da kada imaš nešto za nekoga, da odeš i kažeš mu. Isus kaže da toj osobi odeš reći. Ne nekom drugome, u povjerenju
Pa onda taj ode još drugoj dvojici i kaže tu u povjerenju. I onda još dometne 25%. I onda taj treći to podijeli na Facebooku, isto u povjerenju. I tako dalje, i tako dalje. Da li je to Isus rekao? Pa Isus to nije rekao. A zašto to danas mnogi tako rade? Ajmo poslušajte Matej 18:15-17. Matej 18:15-17. Taj tekst nekim kršćanima općenito, ne govorim za našu zajednicu, ali to je upozorenje, ali općenito, ovaj tekst nikako nekima da sjedne. Pa daj već razmislite malo. Znači ovako, ako ti brat sagreši, Matej 18:15-17, pođite ga u kori nasamo, to je prvi korak. Ako te posluša, dobio si svoga brata. Drugi korak je, ako te ne posluša, dovedi još jednoga ili dvojicu sa sobom, da sve, oslanajući se na izjave dvojice ili trojice svjedoka, bude vjerodostojno. Treći korak je, ako ni njih ne posluša, reci crkvi, pa ako i crkvu ne posluša, smatraj ga poganinom ili carinikom. To je biblijski način rješavanja stvari. To je biblijski način. Koji vi prakticirate? Ako ovako rješavamo stvari, iz mog iskustva, već na ovom prvom dijelu stvar će biti riješena. Ako ovako postupiš, dobiješ brata natrag. Dok ćeš ga u slučaju da mu ne kažeš, ili odeš pa u povjerenju podijeliš to sa njih pet, pa će vijeće razmotriti i proširiti na još pet, možeš ga izgubiti. I mnogi ga jesu izgubili. I mnoga prijateljstva i mnoga zajedništva su prekinuta. Iz tog jednostavnog razloga što se nisu držali ovoga kaj piše. Reci bratu. Nekad se to zvalo radio Mileva. Ono, svima. U povjerenju. A ova ima još pet drugih u povjerenju. I na kraju svi znaju prije nego brat s kojim imaš problem. Mnoga zajedništva, mnoga prijateljstva su prekinuta. Drugo, pomno pazi kako živiš. Zašto? Zato je Isus rekao da si ti svjetlo svijetu i sol zemlje. Svjetlo svijetu i sol zemlje. Pogledaj Matej 5:13-16. Kaže ovako riječ. Vi ste sol zemlje. Ali ako sol obljutavi, čime će se ona osoliti? Više nije ni za što osim da se izbaci van, da je ljudi pogaze. Vi ste svjetlo svijetu. Nije moguće sakriti grad koji leži na gori. Ne žeže se svijeća da se stavi pod varičak, nego na svijećnak da svijetli svima u kući. Vaše svjetlo neka tako zasija pred ljudima da vide vaša djela ljubavi te slave vašeg Oca Nebeskog. Isus nije rekao da ćeš biti svjetlo svijetu ako ćeš biti ovakav ili onakav. Ne, on je rekao da ti jesi i mi jesmo svjetlo svijetu. I svi mi jesmo svjetlo i ti i ja jesmo primjer svijetu, ali kakav si ti primjer svijetu? Kakav si ti primjer svijetu? Da li si dobar primjer ili loš primjer? Da li sam ja dobar primjer ili loš primjer? Nije pitanje da li si ti primjer, nego čega si ti primjer. Pazite kako živite. Pazite kako živite. Čega si ti primjer? Što ljudi mogu vidjeti ako promatraju tvoj život? Što ljudi mogu vidjeti kad promatraju život naše zajednice? Kako provodiš život? Što je tebi stvarno važno? Znači kako ono ljudi vele, nemoj da se lažemo, da se ne lažemo, ne? Što je važno? Nije bitno što ja vidim, ili Marin, ili bilo ko od nas ovdje, to je potpuno nebitno. Što Bog vidi? Što ljudi vide? 1. Korinčanima 11:1 je meni jedan zanimljivi stih, gdje Pavao kaže nešto vrlo, vrlo znakovito, nešto vrlo interesantno, zanimljivo. On kaže ovako, nasljedujte mene, kao što ja nasljedujem Krista.
nasljedujte mene. Pao veli, imitirajte mene. Zato što moj život govori što je meni važno. Moj život govori da slijedim Krista. Moj život kaže da sve smatram blato, samo da Krista dobijem. Nasljedujte mene, imitirajte mene, veli Pavao. Možeš li ti to reći za sebe? Pogledajte moj život, jer ja slijedim Krista. Možeš li ti ovo reći? Moj život pokazuje da mi je Krist najveća vrijednost. Sve drugo radim jer moram, ali Krist je moja najveća vrijednost. Za njega ću dati sve. Za njega ću učiniti sve. Nasljedujte mene, jer ja nasljedujem Krista. Pao veli, pazite kako živite. Pazite. Nikad ne znamo kada nas neko promatra. Nikad ne znamo kad neko promatra naš život. Mi ne znamo to. I zbog toga moramo pomno paziti kako živimo. Kao zajednica nekad idemo pomagati ljudima tamo u Petrinji. Pomažemo, evo, koliko možemo i ovdje u Varaždinu. I najčešće ljudi kada nešto dobiju, kad ih posjetimo ili kad im samo kažemo neku toplu riječ, oni pitaju zašto vi to radite? Zašto? I onda imaš priliku reći zašto? Zašto? Dalje piše, kaže, nemojte živjeti kao ludi nego kao mudri. Nemojte živjeti kao ludi nego kao mudri. Što znači živjeti kao ludi? Ja ne znam zašto se ja ovdje uvijek sjetim dvorske lude. Dvorska luda. To su oni koji su na dvorovima u srednjem vijeku zabavljali druge svojim šalama, ponašanjem, kritiziranjem, ne znam što su sve radili. U ovom kontekstu živjeti kao ludi znači zanemariti ulogu koju imaš u ovome svijetu kao nasljedovatelj i kao predstavnik Isusa Krista. Živjeti kao ludi znači zanemariti ulogu koju imaš u ovome svijetu kao nasljedovatelj i predstavnik Isusa Krista i živiš kao poput dvorske lude. Pa to je ludo. Zašto? Zato što mi imamo mudrost i mudro življenje koje su dar duha koji je u nama. Mi znamo. Riječ kaže da mi također posjedujemo i Kristovu misao. Zanimljivo, 1. Korinčanima 2.16 kaže, jer tko je upoznao misao Gospodnju da ga može poučiti? I onda veli, a mi posjedujemo Kristovu misao. Čovječe, mi imamo duha. Zašto bi živio suprotno od života kojeg ti je Krist dao? Zašto bi živio suprotno od identiteta kojeg imaš i koji ti je Krist dao? Tog novog identiteta. Zašto? Zašto bi živio kao ludi? Zašto bi se ponašao suprotno od onoga što jesi? Zašto? Sjetio sam se psalma 90. Toga nemamo na monitorima. Nauči nas dane naše brojati da steknemo mudro srce. Nauči nas dane naše brojati da steknemo mudro srce. Ili se zamislimo kada prorok Ezekiel tamo u 30. poglavlju kaže da je vrijeme narodima određeno. Vrijeme je narodima određeno. Što to znači? Pa nećemo zauvijek imati prilike koje nam se pružaju. Jednom kada prilika ode, ma nitko je ne može više vratiti nazad. Šesnaesti reda kaže, iskupljujmo vrijeme. Što znači iskupljivati vrijeme? Evo jedna definicija. To znači iskoristiti prilike, te iz postojeće situacije izvući ono najbolje. Iskoristiti prilike, te iz postojeće situacije izvući ono najbolje.
kako iskoristiti prilike. Svađati se po Facebooku. Kakvih tamo sve stvari ima. Pa čovječe, da se začudiš. Da se začudiš. Ok, pustimo Facebook. Ljudi stalno govore o 10 zapovjedi. Koliko od vas zna da postoji 11. zapovjed? Isus kaže da nije došao ukinuti zakon, već je došao dodati 11. zapovjed. Isus kaže, želim da ljubite jedan drugoga. Amen. Želim da ljubite jedan drugoga. U kontekstu Facebooka, kad bi bar neki energiju i vrijeme koje koriste svađajući se po Facebooku, iskoristili da praktično ljube braću i sestre. Hej, pa hajde pozovi neistomišljenike u svoj dom. Blagoslovi ih, pa natoči im čašu vode. Neće ti ginuti nagrada na nebu. Budi gostoljubiv. Hebrejima 13.3 kaže, gostoljubivosti ne zaboravljajte, jer njom je neki neznajući ugostiše anđele. Gostoljubivost općenito nije samo sveta dužnost, kako ovdje piše. Gostoljubivost ne zaboravljajte, već ona nosi u sebi i obećanje jednog predivnog iznenađenja. Njome neki neznajući ugostiše anđele. Lako se je nadmudrivati po Facebooku. Lako se je nadmudrivati. Učini nešto praktično. Ljubi svojega brata. Pozovi ga. Iskazi mu gostoprimstvo. I samo usput. Kada ste nekoga ugostili zadnji put? Imate li vremena? Nema veće ljubavi na ovom svijetu nego položiti život jedan za drugoga. Iskoristi prilike, brate i sestre. Iskoristi prilike. Predaj sebe potpuno za druge ljude dok još ima vremena, dok traje milost. I Isus kaže da će na taj način ljudi vidjeti da smo mi njegovi učenici. Na taj način će ljudi vidjeti da smo njegovi učenici, a ne po svađi na fejsu. To nije iskupljivanje vremena, to je gubljenje vremena. To je gubljenje vremena. Bolje uložimo vrijeme da razumijemo što znači 11. zapovjed. I onda je praktično vršimo. Treba biti očigledno da brineš za druge ljude više nego za sebe. I pitanje je da li je tako kod tebe. Imaš li vremena za to? Dalje, zašto iskupljivati vrijeme? Pavo kaže da su dani zli. Živimo u zlim i teškim vremenima. U Pavlovo vrijeme mnogi kršćani su ubijani, mnogi kršćani su zatvarani. U današnje vrijeme, u nekim dijelovima svijeta, mnogi pate, mnogi trpe radi imena Isusa Krista. Mi imamo milost u ovome trenutku da imamo mir. I možemo se okupljati i niko nam ne zabranjuje. Zašto Pavao piše da iskorišćujemo vrijeme? Zato jer zna da nam dnevno ostaje vrlo malo vremena za Gospodina. Jako malo. Jako malo. Pavao piše svim kršćanima koji su radili. Isto kao što je, znate, i on radio. Izrađivao je šatore dok nije imao pomoć da može puno vrijeme propovijedati riječ. Da može biti u molitvi kao što su bili apostoli u prvoj crkvi. I zato Pavao upozorava da iskoristimo vrijeme iz tog razloga što su ovi dani zli. I ako je Pavao to govorio u njegovo vrijeme, što ćemo mi reći za dane u kojima mi živimo? Kakvi su ovi dani? Kad pogledamo situacije oko nas, što se sve događa? Ako su ono bili zli dani, kakvi su ovo zli dani? Turbo. Namlazni pogon. Nitro. Ovi dani su zli. Nikada nije bilo tako kao što je danas. I upravo zbog toga poticaj da imamo vremena za stvari koje su važne, da budemo u riječi, da znamo što je pravedno, što je dobro, što je istina.
Jer toliko toga nam je u svijetu servirano. I ako ne znamo što je tome kaže Biblija, ako nemaš duha koji će te uvesti u istinu, bit ćeš izgubljen. Bit ćeš izgubljen. Zajednica, naše kućne grupe, osobna molitva, osobno istraživanje riječi. Bez toga bit ćeš izgubljen. Interesantno je da je Pavo znao što će biti 2000 godina unaprijed. I znao je da će kršćani morati puno truda uložiti, odvojiti, da bi našli to vrijeme za čitanje, za molitvu. Pitanje imaš i ti. Barem pola sata dnevno. Imaš li vremena? Imaš li vremena? Uspijevaš li uzeti vrijeme? Što je tebi važno? I dalje na kraju 17. reda kaže: zbog toga ne budite bezumni, nego razabirite što je volja Gospodnja. Što je volja Gospodnja? Što znači biti bezuman? Evo jedna definicija. Ok, idemo prvo ovo. Život mudrih kršćana nije prepušten lagodnom životu. Bezbrižan život od danas do sutra. Spašen sam. Moja žena je spašena. Moja obitelj. Sve super. Spašen sam, idem u nebo. Imam vječni život. I to je to. Brazilci kažu tranquilo. Tranquilo to znači polagano. Mirno. Nema žurbe. Sve se stigne. I onda se ništa ne stigne. Jer kotač vremena nas melje. Kotač vremena nas melje. I kada razmišljam, ja sam u 46. Još jučer se sjećam kad sam bio dječak. Kotač vremena nas melje. Što je volja Gospodnja za tebe? Biti bezuman, što Pavo ovdje spominje, znači ne uzeti to vrijeme i biti nasamo sa Bogom uz njegovu riječ i molitvu. To znači biti bezuman. Sve se stigne i onda se ništa ne stigne. Ako si uz riječ, ako si u molitvi, ako se ispunjavaš duhom, ako si dio ove duhovne obitelji, ako si dio kućnih grupa, tada ćeš itekako uočavati što je volja Gospodnja. Tada ćeš itekako uočavati što je volja Gospodnja. A volja Božja je za nas da budemo duhovni ljudi. I na kraju dvije stvari koje bi brzo spomenuo. Ovdje se spominje Božja opća volja za sve ljude i njegova posebna volja za tebe osobno. I sigurno je da je Gospodnja volja za sve ljude da dođu k njemu po vjeri Isusa Krista, da se obrate, da ga prihvate u svoj život, da budu slični Isusu, da budu sveti. To je Božja volja za sve ljude. Njegova opća volja. Ali što je njegova posebna volja za tebe osobno? Si razmišljao o tome? Što Bog želi za tebe? Za tvoj život osobno? Naprimjer, koji će životni putem krenuti? Trebaš li stupiti u brak? Ako da, s kime? Da li učiniti ovo ili ne? Da li čekati? Kako otkriti što je Božja specifična volja za tvoj život? Pa prvo uz pomoć molitve. Ima li neko ovdje da vjeruje u molitvu? Nigdje gdje ruku. Ko vjeruje u molitvu? Pa uz pomoć molitve. Sveti Duh će ti voditi. Sveti Duh će ti otkrivati. Drugo, imaš starješine, pastore u crkvi, razgovare sa njima, moli. Posavjetuj se. Nemoj pitati susjeda. Treće, ako proučavaš Bibliju, to će ti pomoći da upoznaš Božju opću volju za sve ljude. I onda ćeš moći upoznati Božju volju za tebe osobno. Zato pitanje, znaš li što je specifična
Božja volja za tebe, za tvoj život. Zato, budimo mudri. Budimo mudri. Prepoznajmo vrijeme u kojem živimo. Nemojmo biti sebični. Uočavajmo što Bog želi ostvariti kod nas, kroz nas. Jer mnogi kršćani su propustili tu priliku. Mnogi danas žive mirnim religioznim životom. Najveća duhovna borba u tjednu im je da li u nedjelju doći ili ne. Da li da ustanem ili da odustanem. Najveća borba. Budimo mudri, iskorišćujmo vrijeme. Uočavajmo što je Božja volja za nas. I Bog će nas blagosloviti. Bog će nas blagosloviti. I smjer u kojem idemo je dobar, jer je on biblijski. Idemo naprijed uz Božju pomoć i Bog će činiti velike stvari i nećemo kao ludi provoditi život, nego kao mudri. Neka vas Gospodin blagoslovi. Amen.